koliko god se sjećam, niti jednom rečenicom, niti jednom riječju se nije odricao ovoga nas navijača i ovoga, zbog toga ćemo mu uvijek biti zahvalni jer nećemo se nikada odreći niti mi njega. Riječi se nema za opisati koliko je to značio, koliko će to biti bolan udarac i to sve, pogotovo jer se zna da je on baš negdje tu otprilike 90. sa kapetanom Bobanom branio navijače. Zato ga svi vole. On je naš tu pravi domaći čovjek, volio je Dinamo i mislim da su navijači njega obožavali. I vi ste mu sad došli odat počast na ovaj način? Ja sam mu došla, valjda sam najstarija ovdje. Pa puno mi je značio kao meni navijaču, kao trener. Uvijek sam ga rado gledao i slušao i to sve skupa jedno. A svi ostali dečki ovi koji navijaju za Dinamo, on je bio nama, kako se kaže, idol.